Dobar vam dan, vrijeme je za dnevnik Osječke televizije. Potpisan ugovor za rekonstrukciju državne ceste od Podravske Moslavine do Svetog Đurađa. Radovi vrijedni gotovo 27 milijuna eura, trajaće 24 mjeseca. Nakon više od 40 godina u Vinkovcima počela gradnja novog vrtića. U vrtiću Mali Princ osigurat će se gotovo 200 novih vrtićkih mjesta. Svjetski prvak u kickboksingu Antonio Krajinović i tenisačica Dona Vekić najbolji su sportaš i sportašica, a muški odbojkaški klub Mursa Osijek najbolji sportski kolektiv grada Osijeka za 2023. godinu. U Osijeku je potpisan ugovor za rekonstrukciju državne ceste D34 na dionici od Podravske Moslavine do Svetog Đurađa. Radovi vrijedni gotovo 27 milijuna eura obuhvaćaju rekonstrukciju prometnice, izgradnju novih biciklističkih i pješačkih staza te kolnih ulaza, a cijeli bi posao trebao biti gotov za 24 mjeseca. Nastavak je ovo ulaganja Hrvatskih cesta u prometnu infrastrukturu na području Osječko-baranjske županije, u koju je u proteklih 8 godina uloženo gotovo 94 milijuna eura. Potpis ovog ugovora označuje početak velikog posla vrijednog 27 milijuna eura. 24 mjeseca izvođač radova ima za rekonstrukciju 20 km državne ceste na dionici od Podravske Moslavine do Svetog Đurađa. Sve ono što smo vidjeli što će se odraditi i napraviti u samoj rekonstrukciji naredna 24 mjeseca je vrlo značajno za sigurnost prometa na području naše županije. Dakle, od same rekonstrukcije ceste, biciklističkih i pješačkih staza, kolnih ulaza, parkirališta i sve ono što je potrebno na samoj dionici. Danas smo na projektu koji je također ne samo prometno problematičan u smislu protoka vozila, nego i sigurnosti. Veliki broj biciklista, pješaka i naravno veliki broj vozila prometu na toj cesti koja je nažalost bila i poprište nekoliko teških prometnih nesreća. Nastavak je ovo ulaganje Hrvatskih cesta u prometnu infrastrukturu na području Osječko-baranjske županije. Vrijednost svih tih radova na području naše županije je 94 milijuna eura. Svo to vrijeme kritične točke su polako rješavane, kvaliteta i sigurnost cestovnog prometa je podizana na sve višu razinu i danas možemo reći kako na području naše županije zaista vozimo sigurnim cestama. To su projekti koji su čekani desetljećima, posebno kad govorimo o podružnjaku na Svetog Leopolda Bogdana Mandića, kad govorimo o dovršetku 5C koridora, kad govorimo o dovršetku obilaznice oko Petrijevaca ili obilaznice oko Belog Manastira, kad govorimo o cesti prema Erdutu i dalju i naravno danas o ovoj cesti ili prije toga cesti Bizovac i područje od Bizovca prema Našicama. Sada počinje novi investicijski ciklus za prometnu infrastrukturu na hrvatskom istoku. I mislim da vrlo brzo će biti raspisan natječaj dionice od Dalja prema Erdutu, državna cesta D213, tako da ćemo od Osijeka do graničnog prilaza Erdut praktički imati potpuno novu prometnicu. I ova prometnica će, kažem, značajno popraviti samu sigurnost prometa od javne rasvjete, izmještanja autobusnih ugibališta i pješačko-biciklističke staze. Nakon izgradnje podvožnjaka na Čepinskoj, vrijeme je za rješavanje još jednog prometnog čepa u Osijeku. Križanje Vukovarske i Trpimirove ulice, znate i sami da je Trpimirova ulica državna cesta, da ćemo vrlo vjerojatno, napravili smo sad simulacije, prometni fakultet je, bit će vrlo brzo prezentirano, da se i to križanje riješi na primjeren način da se ide sa podvožnjakom ispod Vukovarske ulice. Mislim da će to biti projekt gdje će grad Osijek u prometnom smislu upravo prodisati punim plućima, ali mislim da je to u ovom trenutku najvažniji projekt u gradu Osijeku. Osim toga, u planu je izmještanje tramvajske pruge na Strossmayerovoj ulici u desni prometni trak kako bi se izgradila nova pješačko-biciklistička staza, a cijeli potez bi se i dodatno ozelenio. U Vinkovcima je počela izgradnja dječjeg vrtića Mali Princ, prvog novog vrtića koji će u gradu na Bosutu biti izgrađen nakon više od 40 godina. Ovim europskim projektom, vrijednim više od 20 milijuna kuna, osigurat će se gotovo 200 novih vrtićkih mjesta. 3, 4, Početak radova na novom dječjem vrtiću označila su djeca Vinkovačkog vrtića Lenije, koja su u temelje novog vrtića postavila vremensku kapsulu na kojoj su radili proteklih tjedana. Slike od našeg vrtića i crteži. Ja želim da ima bazen, da ima i penjalica
i klackalica. Mjesto je ovo na kojem će niknuti novi vrtić pod nazivom Mali princ. Lijepo je vidjeti kada se ovakav jedan objekat gradi, objekat koji će biti impozantnih i dimenzija kada gledamo da je to 1800 kvadrata, 3 milijuna eura, će jedna kompletno nova priča za grad Vinkovce gdje će pronaći mjesto 170 i ne znam koliko točno djece. Prvi ovo vrtić koji će u gradu na Bosutu biti izgrađen nakon više od 40 godina. To je jedan ogroman iskorak u investiranju u infrastrukturu u obrazovanju. Zato mi je drago da smo baš danas ovdje, da Mali princ će niknuti i da ćemo kroz 2 godine ovdje čuti žamor i igru djece, zadovoljne tete koje će raditi i roditelje koje će dovoditi u jedan kompletno novi vrtić svoj djecu. Ja vjerujem da je ovo svakako jedan od najznačajnijih dana u povijesti predškolskog odgoja, posebno za područje Vinkovaca, dječji vrtić Vinkovci, jednako tako i za grad Vinkovci, ali najmlađi vrtić je neki 40 godina star, tako da izgradnja ovog novog vrtića predstavlja jedan novi korak u predškolskom odgoju za grad Vinkovce. Radovi su krenili, lagano se stavlja ograda vanjska i onda kreću radovi. Osim novih mjesta za djecu, novi vrtić označit će i nova radna mjesta. Obzirom da će se tu zbrinuti oko 170 i nešto više djece i otvorit će se 10 odgojnih skupina, ja vjerujem da ćemo uspjeti zadovoljiti potrebe roditelja koje sada imamo na području grada, jer evo i do sad smo nekako sve to obavljali bez nekih lista čekanja, uz pomoć naravno tih privatnih vrtića gdje su djeca smještena, iako očekujemo ove pedagoške godine da bi navala u vrtiće mogla biti malo veća nego do sada. Mi ćemo sigurno u ovom trenutku zadovoljiti dodatnim tim mjestima, jer radimo i proširenje još 2 vrtića, to ćete vrlo brzo saznati. I u ovom trenutku će biti zadovoljeno, ali grad Vinkovci rastu i šire se i vjerujem da vrlo brzo ćemo nastaviti dalje ovim tempom i mijenjanjem postojećih kapaciteta unutar vrtića, ali i izgradnjom novih. Očekuje se da će Mali princ svoja vrata novim generacijama otvoriti iduće godine. Udruga za osobe s intelektualnim oštećenjem Golubica Vukovar osnovana je kao roditeljska udruga prije više od pola stoljeća. Danas zaposlenici i volonteri udruge skrbe o ukupno 37 korisnika i to kroz 2 socijalne usluge, poludnevni boravak, ali i organizirano stanovanje. U posjet im je stigao vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić i to ne praznih ruku. Naši korisnici jako vole goste, evo mogli ste vidjeti sami, to je uvijek radost i veselje i ja mislim da nigdje ne postoji toplija dobrodošlica nego ovdje. U prostorima Vukovarske udruge za osobe s intelektualnim oštećenjem Golubica, koja je kao roditeljska udruga osnovana prije više od pola stoljeća, a danas pruža 2 socijalne usluge. Uslugu poludnevnog boravka za 20 korisnika temeljem uputnice Hrvatskog zavoda za socijalni rad i uslugu organiziranog stanovanja za 17 korisnika, dakle njih 16 prema ugovoru s ministarstvom i 1 korisnika temeljem privatnog ugovora. A zaposlenici i volonteri udruge svakodnevno se trude učiniti im život što sadržajnijim i ljepšim. Provodimo i neke projekte, evo svake godine surađujemo i sa konjičkim klubom, naši korisnici odlaze na radne aktivnosti u DEM i evo stvarno smo aktivni u zajednici i trudimo se što više podizati kvalitetu života naših korisnika. Kako smo čuli, najviše ipak vole kada im dođu gosti, a ovom prilikom bio je to vukovarsko-srijemski župan koji nije došao praznih ruku jer bliži se Uskrs. Mogu samo zahvaliti i čestitati svim zaposlenima, svim volonterima koji su uključeni u rad udruge. Vidi se da imaju korisnici, da imaju primjerene uvjete. Naravno, županija je tu uvijek za pomoći kada je takva, kada je situacija da treba uvjete popravljati. Osim dolazaka u prigodnim datumima i donošenja darova, evo, pozvana je udruga, članovi udruge su pozvani u goste u županiju kada ćemo i razmotriti pomoć i sudjelovanje županije u omogućavanju još boljih uvjeta za rad udruge. Od 3. do 5. svibnja Vukovar će po 6. put biti domaćin manifestacije Svi zajedno Hrvatsko naj. Radi se o festivalu nematerijalne kulturne baštine na kojem će se predstaviti oko 600 sudionika iz svih krajeva Lijepe naše. Vukovar će tijekom 3 dana biti prava mala pozornica na otvorenom s bogatim programom koji će se izvoditi na 5 lokacija.
Ovako je to izgledalo u prethodnih 5 izdanja. Svi zajedno, Hrvatsko naj, festival je nematerijalne kulturne baštine kojem će Vukovar od 3. do 5. svibnja biti domaćin po 6. put. Tu su različiti programi za djecu, ulični festivali, gastrofestivali i ono što je inovacija u odnosu na prethodne festivale, želja nam je u stvari da cijeli Vukovar postane jedna velika pozornica sa različitim lokacijama. Ove godine se festival održava na 5 lokacija, znači na samom Korzu, na Trgu Republike Hrvatske, na amfiteatru uz Dunav i malom amfiteatru ispod Vukovarskog vodotornja. Poseban gost festivala ove godine Bjelovarsko-bilogorska županija iz koje stiže 3 autobusa izvođača. Ukupno ih se očekuje oko 600, a festival je samo u prošloj godini posjetilo više od 8000 ljudi. Već je svojevrstan brend koji je prepoznat od raznih institucija, prepoznat je od Hrvatske turističke zajednice od samih početaka jer je proglašen i top manifestacijom, ali isto tako evo i na evropskom planu nositelj je oznake EFE Label, što znači da je prepoznat kao značajni evropski kulturni festival i dobitnike i turističke nagrade Simply the Best koju dodjeljuje Udruga hrvatskih putničkih agencija i časopis Way to Croatia. Na kraju mu nije stala ni korona, potom ni inflacija, pa će 6. izdanje trodnevnog festivala Svi zajedno Hrvatsko naj biti otvoreno za Dan grada 3. svibnja s početkom u 18 sati na glavnom Vukovarskom trgu. Nadam se da će kao i svake godine sve dobro proći, da će puno doći posjetitelja, da će se svi zabaviti. Iznimno mi je drago, evo što čitam i vidim da imamo iz Ivanić grada festival igračaka ovdje, dakle doista prekrasne stvari za ove naše najmlađe. Stoga poziv svima, dođite u Vukovar, uživajte u hrvatskim umotvorinama, ljepotama, svemu onom što može stati pod nazivnik nematerijalna kulturna baština, jer doista se imamo čime podičiti, pohvaliti. Ovogodišnji ambasador festivala trofejni je hrvatski vaterpolski izbornik Ivica Tucak, koji je na najbolji način sažao zašto posjetiti Vukovar od 3. do 5. svibnja. Prvi razlog je naravno što je kulturna baština jedno od najvećih bogatstava koje Republika Hrvatska ima, naravno nematerijalnih bogatstava, i upravo je to ono što čini ovaj festival posebnim i čast mi iz tog razloga, a drugi razlog je naravno grad Vukovar. Svjetski prvak u kickboksingu Antonio Krajinović i tenisačica Dona Vekić najbolji su sportaši i sportašica, a muški odbojkaški klub Mursa Osijek najbolji sportski kolektiv grada Osijeka za 2023. godinu. Dona Vekić i osječki odbojkaši istovremeno su i najbolji u protekloj godini i u Osječko-baranjskoj županiji, dok je najboljim županijskim sportašem proglašen Đakovčanin Andrej Kedveš, također svjetski prvak u kickboksingu. Po drugi puta u svojoj karijeri istaknuti član kickboksing kluba Sveti Duh Antonio Krajinović, aktualni četverostruki državni prvak te svjetski prvak u kategoriji K1 do 75 kg, zaslužio je nagradu za najboljeg sportaša grada Osijeka u 2023. Velika mi je čast primiti, evo već po drugi puta, to je samo pokazatelj da su se rad i žrtva isplatili. Lijepo je imati potporu od vlastitog grada, a znati da drugi cijene, bližnji da cijene moj trud. Jel? Trener najboljeg sportaša i glavni trener kickboksing kluba Sveti Duh, Tomislav Bilandžić, logično je od strane žirija proglašen najboljim sportskim trenerom grada na Dravi. Bilandžić je sudjelovao u osvajanju čak 30 medalja, od kojih 27 seniorskih na državnim prvenstvima, te 2 medalje, zlato i broncu na svjetskom prvenstvu za seniore, te jednu brončanu medalju na europskom prvenstvu za mlađe juniore. Antonio Krajinović je prošle godine na svjetskom prvenstvu u Portugalu osvojio zlato i proglašen je za najuspješnijeg sportaša. On je prvi Hrvat koji je osvojio svjetsko prvenstvo u ringovnim disciplinama sa 5 pobjeda na svjetskom prvenstvu. Moja malenkost je vizavi toga vjerovatno proglašena najuspješnijim trenerom za prošlu godinu. Tenisačica koja već godinama drži vrhunsku svjetsku kvalitetu i rejting, Dona Vekić, ponovo je proglašena najboljim sportašicom svog rodnog grada Osijeka kao i Osječko-baranjske županije. Meni je strašno drago da se upravo to Doni događa, jer Dona svojim sada već dugogodišnjim radom, rezultatima to i potvrđuje. Jel? Žao mi je da Dona danas nije s nama ovdje u Osijeku, ali put vrhunskih sportaša, vrhunske tenisačice uključuje putovanja po cijelom svijetu, tako da ovog trenutka nije moguće biti s nama. Najboljim sportašima Osječko-baranjske županije ponovo je proglašen Đakovčanin Andrej Kedeš,
Također aktualni državni prvak i svjetski prvak u kickboksingu u kategoriji K1 do 71 kg. Najboljim sportskim kolektivom Osijeka i Osječko-baranjske županije proglašen je muški odbojkaški klub Mursa Osijek, koji je u 2023. osvojio Kup Hrvatske i bio viceprvak domaće Superlige. Pravo zadovoljstvo danas biti ovdje među sportašima koji su svakako i svojoj generaciji, mlađim generacijama pravi uzor svega onoga što sportaš može napraviti, svega onoga što sport donosi. Grad Osijek je ponosni i partner i sponzor svim svojim sportašima i sportskim kolektivima, pa smo tako ove godine u proračunu izdvojili rekordna sredstva za sport. Govorimo o iznosu od 6 milijuna eura, što je čak 300 tisuća eura više nego prošle godine. Na svečanom proglašenju šest mladih i perspektivnih osječkih sportaša dobilo je trofej Kuna. U konkurenciji s para sportaša najbolji su Darko Sarapa i njegova športska udruga Slijepih svjetlosti. Na kraju, najkontroverznija, čak i teško objašnjiva je činjenica kako je trofej uzor sportaš koji nosi ime legendarnog Matije Ljubeka, ovog puta dodijeljen predsjedniku nogometnog kluba Osijek, Ferencu Sakalju. Član osječkog atletskog kluba Slavonija Žito Marin Županović imao je vrlo uspješan nastup na prvom u ovogodišnjoj seriji međunarodnih Grand Prix mitinga koji je održan u talijanskom Jesolu. U svojoj kategoriji F54 u bacanju koplja Županović osvojio sjajno drugo mjesto i srebrnu medalju sa 23,81 metra, što je rezultat vrijedan svake pozornosti, posebice za početak nove natjecateljske sezone. Prvi je bio Slovak Ladislav Kukran s daljinom 28,41. Bacio sam najbolji rezultat sezone u najvažnijem trenutku, a to je rezultat samo 33 cm manje od norme potrebne za najveća natjecanja, koju ću pokušati ostvariti već za 2 tjedna na državnom prvenstvu u Puli, istaknuo je Županović nakon nastupa u Jesolu. Ovim uspjehom Županović je istovremeno ostvario normu za kategorizaciju stjecanja statusa sportaša prve kategorije pri Hrvatskom paraolimpijskom odboru. Sutra nas očekuje promjenjivo i pretežno oblačno. U unutrašnjosti zemlje bit će slabog do umjerenog, ponegdje na udare i jakog jugoistočnog i južnog vjetra, navečer u okretanju na jugozapadnjak. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti zemlje od 5 do 11 Celzijevih stupnjeva, najviše dnevne između 17 i 21, na krajnjem istoku do 24. Gledali ste Dnevnik Osječke televizije. Ostanite i dalje uz naš program. We'll be right back.